Što znači, lem jeđib, kaže, lem jeđib itibao Musa, lem jeđib itibao Musa, ali sam fi kulli ma džabihi. Nije bilo obavezno Hidru ili Hadiru da slijedi sve sa čime je došao Musa, alejhi selam. Zato što je Musa bio poslat svome narodu. Za razliku od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, on je znači poslat svim ljudima. Znači poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poslat svim ljudima. A Musa poslat Benu Israilu, a Hidr znači sad postavlja da li je bio Benu Israila, nije bio Israila, razumije se iz ove priče i događaja da u stvari da je i njemu dolazla objava. Da je i njemu dolazla objava. Je li Hidr bio vjerovjesnik ili bio evlija? Imamo već toga razilaže među učenjacima. Šta je ispravnije od toga dvoga? Je li bio vjerovjesnik ili je bio evlija? Šta je bio? Pričali smo o toj temi. Šta smo rekli? Ima razilaženje, jel? Pa šta je ispravnije? Šta je bliže? Da je bio vjerovjesnik. Ako kažemo da je bio evlija, onda tu Sufija ima jak argument. Da rade što pričaju, ono što pričaju. Da je evlija bolji od nebija, od vjerovjesnika i da evlije su posebno stepeno da mogu znači oni dokazuju, Sufije dokazuju sa ovim događajem da je Hidr ili Hadir da je bio evlija, da nije slijedio šerijat Musa alejhi selam, odnosno da svaki evlija može da izađe iz šerijata vjerovjesnika s kojim živio. I da je u stvari on bolji od vjerovjesnika. I da on ima posebnu konekciju sa Allahom dželešanu. Ne mora slijediti Allaha dželešanu. I to znači, to se već odlazi, pravi još veće devijacije koje se inače na čemu su Sufije po ovom pitanju. Ispravno je, znači, bliže je to da je Hidr alejhi selam da je u stvari bio vjerovjesnik od vjerovjesnika. Zašto? Šta je dokaz? Jer kuranskom ajetu je došla. Šta je došlo dokaz? Koji dio ajeta? Ma fa'altu min amri. Nisam je radio po svom nahođenju. Kako sam ja htio. Nego kako je to radio? Što je Hidr radio? Što je radio stvari koje je negirao Musa alejhi selam. Po čemu je radio? Po objavi. Došla mu objava radi tako. Kako on znao stvari, znao gajb? Kako će znati te stvari? Šta će se desiti ako ne uradi ovo kad ovo? Na osnovu objave. A ako mu dolazi objava, kome dolazi objava? Vjerovjesniku, ne dolazi evlijama objava. Dobro.